poput komunalne infrastrukture, revitalizacije trga, nadogradnje vrtića, izgradnje školske dvorane, ali i obnove palače Kaštela Morozini Grimani. Upravo su u njegovu obnovljenom izložbenom prostoru Grimanijevu tronu jučer ugostili počasnog konzula Republike Hrvatske u Poljskoj. Povijest i poljoprivreda, mislim, su to ove točke u kojima sigurno nađemo zajednički program. Slabinom, primjerice, suradnja temeljena na rudarskoj baštini već postoji. Konzul je jučer izrazio spremnost u pronalasku partnera s kojima bi u Svetvičentu sklopili sporazum. Aktivno smo sproveli 4 europska projekta, pripremamo još 3 za sada i želimo naše iskustva koja nam sigurno naš počasni konzul u Republici Poljskoj, gospodin Žilak, može prenijeti i iskoristiti kako bi bili što uspješni u povlačenju europskih sredstava. A poljska iskustva nisu na odmet. Riječ je o najuspješnijoj državi u povlačenju bespovratnih sredstava. Istra je pak prepoznatljiva bila u svibnju na festivalu turizma, posebno Istra in Spirit. Potpunjavaju našu turističku ponudu jednom izrazito atraktivnom, kulturnom, povijesnom dimenzijom, zabavom. Događa se, kako vidimo, na svim razinama, od većih gradova, malih općina, lokacija atraktivnih. I oni su bili zvijezde, oni su 3 dana glumili, odnosno uprizoravali razna događanja. A upravo su, osim izložbe replika srednjovjekovnog oružja, jučerašnji gosti pogledali jednu od predstava u organizaciji Istra in Spirita, karakterističnu za Svetvinčenat, vješticu Mare.